U prvom kolu skupine Jug Dubrovački klub je bio slobodan, a u drugom će kolu u Gospinom polju odigrati čak tri utakmice. U Gospinom polju nam dolaze gosti iz Sarajeva, iz Karlovca i Splita. Ekipa Sarajevo Spartans prve godine, možemo reći, gostuje u ovoj ligi kao, ajmo reći, jedan naš izlaz kako bi pojačali našu ligu i kako bi njima pomogli, jer Bosna nema tako dobru ligu. A Karlovac Dukes i Split Sea Wolves su već starosjedioci i oni će nam također gostovati. Zanimalo nas je tko je favorit u sutrašnjim utakmicama. Pa mi volimo sebe smatrati favoritom, ali mislim da pored nas da tu Split ima iskustvo i dosta veteranskih igrača, tako da možemo Split staviti kao prvog, a nas kao drugog favorita. U oči vrlo zahtjevnih utakmica zanimalo nas je kakvo je stanje s igračkim kadrom, je li naš klub u najjačem sastavu. Nismo potpuno kompletni, znači fale nam tri igrača za sutra. Ovo je nažalost još uvijek amaterski sport, tako da su dva igrača spriječena poslom. A jedan momak koji je igrao za nas, on se vraća iz Kanade, on je igrao srednju školu u Kanadi, on se zove Otton Roca i još uvijek se nije uspio vratiti. Našem je klubu ovo peta sezona u Hrvatskoj flag fudbal ligi, a zanimalo nas je kakav je sistem natjecanja. Imamo grupu sjever i grupu jug koje su podijeljene prema otprilike geografskim lokacijama, gdje je grupa sjever tu malo favorizirana, ali tako nam je država, šta ćemo, ne možemo, nemamo kockastu državu. Igraće se na sistemu 10 turnira gdje svaka ekipa ima priliku biti domaćin jednom, osim ekipe koja će biti domaćin Final Fora, znači finale same lige u kojoj prolaze četiri najbolje plasirane skupine. Dan američkog nogometa u Gospinom polju održava se u subotu 30. ožujka, a prva utakmica igra se već od 10 sati na igralištu s umjetnom travom u Gospinom polju.